Dobar večer. Sve vas lijepo pozdravljam u ime Zagrebačkog knjižničarskog društva. Moje ime je Danijela, knjižničarka sam i profesorica hrvatskog jezika i književnosti. Prije nekoliko dana nazvala me književnica Rozi Kugli i predložila virtualnu promociju svoje nove knjige, na što sam oduševljeno pristala, kao i kolege, urednici društvenih mreža Zagrebačkog knjižničarskog društva. Danas, na Noć knjige, imamo virtualnu promociju slikovnice Mala sirena i dječak Roko, književnice Rozi Kugli, urednica je Silvija Šesto, a ilustrator Boris Kugler. Ovo je prva slikovnica nastala u doba korone i ima poseban logo koji je osmislila ilustratorica Irena Zelena, baš za djela nastala u doba koronavirusa. Ova slikovnica aktualizira trenutne probleme, ali i educira o očuvanju života na planeti Zemlji. U ovoj priči upoznajemo život na moru i život na kopnu. Morski svijet predstavlja mala sirena Adriana i njeni prijatelji, koji osjećaju posljedice onečišćenja mora, dok život na kopnu predstavljaju ljudi, dječak Roko i njegovi roditelji koji žive u modernom svijetu tehnologije. Dječak Roko uviđa kako ne može biti sretan ako živi odvojeno od prirode. Susret male sirene i dječaka Roka spaja različite svijetove i vraća nas s nekim temeljnim životnim vrijednostima. Sad ću vam reći nekoliko riječi o samoj autorici. Rozi Kugli rođena je u Zagrebu, po struci je pravnica. Oduvijek je pisala, ali ozbiljnije se počela baviti pisanjem prije 13 godina. Piše knjige za djecu, ciklus knjiga o životu istaknutih hrvatskih sportaša. Tako mala, a tako velika, Snježna kraljevna, Zov dubine, Priča o pobjedi. Rozi piše i romane za odrasle, Tajna prijateljice noći, Ljubavnica, Keksi glad, Glumica njegova života, Božić u Zagrebu, Kako preživjeti Božić, Moderna bajka, Tri priče o srcu. A najpoznatija je po romanima za tinejdžere. Dvije crte plavo, Hod po rubu, Nisam ti rekla. Dobitnica je književne nagrade Stjepko Težak za najbolju kratku ljubavnu priču Moje drago srce i Grigor Vitez za najbolji književni tekst za mlade za roman Nisam ti rekla. O samoj knjizi, slikovnici, govorit će urednica Silvija Šesto. Čućemo glavne likove, kojima su glasove dali glumci Goran Grgić i Helena Kalinić. Vidjet ćemo animiranu priču nastalu prema slikovnici, a čućemo i cjelovitu priču u izvedbi Buge Marije Šimić. Ali prvo poslušajmo što će nam reći urednica Silvija Šesto, a zatim i sama autorica Rozi Kugli. Dragi zemljani, čestitam vam Dan planeta Zemlje. 22. travnja. I preporučam novitet naše drage autorice Rozi Kugli, uvijek aktualne, slikovnicu Mala sirena i dječak Roko. Planet Zemlja je najgostoljubiviji planet koji znamo. Treći kamenčić od sunca prigrlio je sve nas. U ovoj situaciji u kojoj se nalazimo, jedno je istinito, činjenica neprijeporna. Priroda može bez nas, no mi bez prirode ne možemo. Stoga preporučam i velikima i malima da slave planet Zemlju ne samo danas i da pročitaju slikovnicu Mala sirena i dječak Roko naše Rozi Kugli i da razmisle o životu i budućnosti. Hvala. Dobar dan. Da vas pozdravim na dan, odnosno na Noć knjige. Ja sam Rozi Kugli i kao što znate, danas imamo virtualnu promociju moje nove knjige, slikovnice Mala sirena i dječak Roko. Evo, rekla bih za početak i kao nekakvu najavu ove virtualne online promocije da smo svjesni kako u ovim teškim i nadasve izazovnim vremenima, kada je sve naizgled stalo, umjetnost, umjetnici nestaju.
Mi i dalje stvaramo i na taj način, na neki način oplemenjujemo i obogaćujemo naše živote i uveseljavamo teške dane koje kratimo kod kuće. Evo, valjda je nama umjetnicima ovo jedan od ventila kroz koji možemo pokazati našu kreativu. I zato mi je, velim, neizmjerno drago da sam oko sebe okupila tim divnih ljudi s kojima sam radila i kojima sam stvarala, jer ovo što smo mi napravili nije samo slikovnica. Tu su glasovne animacije Adriana i Roka i hvala glumici Heleni Kalinić i Goranu Grgiću koji su posudili glasove i tako oživjeli likove Adriane i Roka. Hvala Frani Mariji Vulić-Ranković koja je izvela animiranu priču za djecu u sklopu virtualnog programa CKT Teatra. Hvala i Bugi Mariji Šimić, umjetničkoj direktorici kazališta Mala scena koja je pročitala priču. Naravno, velika hvala mojoj genijalnoj urednici Silviji Šesto i sjajnom, sjajnom ilustratoru Borisu Kugleru, evo koji je napravio ove sjajne, sjajne, sjajne fotografije. Evo, tu su. Dali smo ih isprintati. Eto ga. Evo, to bi bilo za početak to, a sada Daniela, tebi prepuštam da nas povedeš dalje, odnosno da uronimo u priču sa glasovima od Helene i Gorana. Da se predstavim. Ja sam Roko i živim u svijetu kompjutera, PlayStationa, digitalnih i tehničkih naprava. Prijateljujem preko interneta, pričam preko mobitela, stišćem gumbiće na pametnom telefonu. I moji prijatelji preko ekrana osvajaju nove i nepoznate svjetove, planete i galaksije. Ratuju s klonovima, igraju igrice. A moji roditelji rade od jutra do mraka i kad smo zajedno pričaju samo o poslu, kreditima, novcima. Sve u mom svijetu činilo se lažnim. Sreća se kupovala, priroda se uništavala. Umjesto livada i trave imamo umjetne travnjake i plastično cvijeće. Nebo se teško nazire od velikih betonskih blokova i tornjeva. Zrak je zagađen, a buka automobila i motora glasna. Ljudi oko mene u strci su i stresu. Nemaju vremena ni za sebe, ni za svoju djecu, ni za prijatelje. Opsjednuti su novcem, izgledom i kupovinom. Trgovački centri niču kao gljive poslije kiše. A kupovalo se preko interneta, televizije, mobitela. Ljudi su vjerojatno mislili da će ih kupovina usrećiti. Kako krivo. Ali ni to nije sve. Ljudi su uništavali prirodu, zagađivali svoj okoliš, mora i oceane, pa čak i nebeski svod. Onečišćenje planete Zemlje postao je najveći problem današnjice. A onda, kao u mojoj igrici, pojavio se mali virus u obliku svemirske loptice i sve je stalo. Virus nas je zaustavio. Zaledio, kao da nas je na taj način želio prisiliti da razmislimo o svom životu i shvatimo da nismo gospodari prirode, već stanovnici malog kamenčića koji se vrti oko sunca i da je zemlja jedini dom koji imamo, a mi smo je zatrovali i zagadili. Hoćemo li napokon shvatiti? Hoćemo. Život u skladu s prirodom je ono što nas drži na životu. Moramo preuzeti odgovornost jer mnogo malih ljudi na mnogo malih mjesta mogu promijeniti sliku svijeta. Sad kod nas je poput malenog odašiljača koji u zrak odašilje sve što u tom trenutku misli, radi, govori. Čuvajmo naš planet, jer budućnost našeg planeta u našim je rukama, tvojoj i mojoj. Moje ime je Adriana. Rođena sam u zelenoj tišini i na nepreglednim plavim prostranstvima, u kraljevstvu dubina morskih vila i sirena. Bila sam najmlađa od 7 kćeri velikog i moćnog vladara, kralja Jadrana. Voljena, pažena i mažena, zvali su me Adriana i nikada nisam mirovala. Svi stanovnici morskih dubina čuli su za malu crvenokosu sirenu koja ima crva u peraji. Moje je djetinstvo bilo protkano igrom, smijehom, bezbrižnim lutanjima, morskim prostranstvima, a svijet oko mene nalikovao je na prizore iz modre slikovnice. Pozdravljala sam jata riba i uplela se u mrežu zlačanih planktona. U dugim i mračnim noćima te treperave male čestice zaogrnute u svijetao plašt. Sjele su poput najsjajnijih zvijezda.
plankton, piki. Davnih se dana zapleo u pramen moje kose i tada smo postali nerazdvojni. Majka me neprestano upozoravala da obuzdam taj svoj nemirni pustolovni duh. Iako smo živjeli u morskim dubinama, prijetila nam je opasnost od čudnih bića koji su živjeli na zemlji. Navodno da su hodali na dvije noge i uništavali svijet oko sebe. Zvali smo ih ljudima. Lovili su nas, zagađivali more i morsku obalu. Znate li vi koliko treba jednoj boci da se razgradi u moru? Žestio se moj tata. Ili gumi? Željezo u plastici? Pa dobro, pa što vi ljudi misle da je more smetlište? Hobotnica Hobla Hoblić toliko se uzrujala da se zapetljala sa svih svojih 8 krakova, a svaki od njih je bio dugačak čak 3 metra. Gdje god ljudska noga kroči, ostaje pustoš. Uništavaju prirodu i onečišćuju vodu, sijeku šume i prašume, zbog čega biljke i životinje umiru. Joško Ježić naježio je svoje bodlje. I ne samo to. Ti ljudi ispuštaju otrovne plinove u atmosferu, što onečišćuje ozonski omotač i nastaju ozonske rupe. Zbog tog efekta staklenika nastaje globalno zatopljenje, koje topi ledenjake i dovodi do nastanka polova, objašnjavala je meduza Megi. A zbilja, u školi su nas učili da zbog nastajanja polova je moguće uništenje klimatske ravnoteže, što onemogućuje život na zemlji. Nadoveže se moja starija sestra Nina. Ako su ljudi tako blesavi da unište prirodu i sebe, onda je to njihov problem, mudrovala sam. Adriana, uništavanje prirode postaje problem svih živih bića na planeti, pa i nas, zabrinuto je odgovorio Piki. Ma ja sam počela plakati. Kako ljudi mogu biti takvi? Zašto ih nije briga za prirodu, za biljke, za životinje? A onda se, kao u nekom ružnom crtiću ili noćnoj mori, pojavio jedan smiješan mali virus u obliku svemirske loptice i promijenio ljudske živote. Uvukao se među ljude i zaustavio život na način na koji nitko nije mogao ni zamisliti. Ljudi su bili primorani ostati u svojim kućama, nije bilo vrtića, škola, putovanja, trgovačkih centara, susreta, igranja u parku itd. Kao da je priroda na taj način željela poručiti ljudima da nisu gospodari prirode, nego njezin mali dio. Jer priroda i život u skladu sa njom je ono što nas drži na životu. I zato svako od nas mora preuzeti svoju ulogu u mijenjanju ovog svijeta. Mi moramo preuzeti odgovornost, jer mnogo malih ljudi na mnogo malih mjesta mogu promijeniti sliku svijeta. Svatko je od nas poput malenog odašiljača koji u zrak odašilje sve što u ovom trenutku misli, radi, govori. Budućnost našeg planeta sada je u našim rukama, u tvojoj i mojoj. Zato čuvajmo naš planet. Hvala Danijela, hvala Helena. Hvala Goran, evo ovo je bila zaista majstralna izvedba, kao da sam mogla čuti malu sirenu i dječaka Roka, kako nam poručuju. A sad ću ja vama reći nekoliko prigodnih riječi o mojoj knjizi, slikovnici Mala sirena i dječak Roko. Ta moja knjiga na zanimljiv i na djeci, eto, prihvatljivi i nadam se poučan način, poručuje, prvo opisuje naravno živote junaka, Roka i Adriane, te potiče na razmišljanje koliko je važna naša uloga u očuvanju života na zemlji. Pričati o tome jako je važno. Danas možda važnije no ikada. Pogađate zašto? Nažalost, zbog ovoga što nam se dešava, ovoga što živimo, a zove se korona. Korona je došla, kao što sam i napisala u knjizi, tiho i nenajavljeno. I ona je uvukla se među ljude i zaustavila nam život na način na koji to niko nije mogao niti zamisliti. Životi su nam se stubokom promijenili.
Primorani smo ostati kod kuće. Nema više škola, nema više vrtića, nema više kazališta, knjižnica, putovanja, šopinga. Nema više susreta, ispijanja kavica, igranja u parku. Djeca uče preko interneta, sve se radi od kuće. Ljudi nose maske, izbjegavaju druženja i susrete. Ali ipak nekako ne mogu se oteti dojmu da nas je ova nesreća nekako povezala onim svojim nevidljivim nitima. Da, može se reći da nas je korona na neki način zaustavila, ali da nas je isto tako prisilila da stanemo i razmislimo o onome što je doista važno. A što je važno? Važno je znati da mi nismo gospodari prirode, nego samo stanovnici jednog malog kamenčića koji se vrti oko sunca. I da je zemlja jedini dom koji imamo, a mi smo ga, nažalost, zatrovali i onečistili. U trci za nevažnim stvarima zaboravili smo živjeti. Zaboravili smo udisati čisti zrak i slušati cvrkut ptica. Nekako kao da smo zaboravili da je nebo plavo, a more modro. Zaboravili smo veseliti se malim stvarima. Da, zaboravili smo na mnogo toga. A sada kada to nemamo, korona nas je podsjetila na ono važno. I moje pitanje koje se provlači kroz ovu knjigu je, jesmo li naučili? I ja znam da jesmo. Mislim da smo iz cijele ove nesretne situacije koja nas je zadesila izvukli pouku. Na jedan težak i bolan način naučili smo da čovjek nije gospodar prirode, nego samo jedan njezin mali dio. Priroda i život u skladu s njom je ono što nas drži na životu. I zato mi je drago da sam sve to napisala u ovoj knjizi. Jer priroda je moćna. I ona je uspjela preživjeti unatoč svemu, što se ne bi moć moglo reći za mnoge biljke i životinje koje su vladale u nekom vremenskom razdoblju da bi zatim jednostavno netragom nestale. I ono što sam još poručila u ovoj knjizi je to, a to su rekli i Adriana i Roko, da svatko od nas mora preuzeti ulogu u mijenjanju ovoga svijeta. Moramo preuzeti odgovornost jer mnogo malih ljudi na mnogo malih mjesta mogu promijeniti sliku svijeta. Svatko od nas, poput malenog je odašiljača, koji u zrak odašilje sve što u tom trenutku misli, radi i govori. I najvažnija poruka je da je budućnost našeg planeta u našim rukama, u mojoj i u tvojoj. I zato čuvajmo naš planet. To bi bila poruka koja se provlači kroz ovu knjigu, a ja večeras na dan, odnosno na noć knjige, imam još jednu poruku, a to je čitajmo knjige. Da, čitajmo knjige, jer ne kaže se uzalud da su knjige naši najbolji prijatelji, učitelji, saveznici, terapeuti. I volim misliti da knjige mijenjaju naše poglede na život, da nas obogaćuju, da šire naše horizonte. Da nas knjige uče o kakvi bi trebali biti, odnosno kakvi nikada ne bi trebali postati. I želim vjerovati da nas knjige mijenjaju nabolje. I želim vjerovati da će se uskoro sve ovo završiti i da ćemo se naći na pravoj, živoj live promociji ove ili neke druge knjige. Hvala vam na svemu. Čitamo se, čujemo se i vidimo se brzo. Bok! Hvala Rozi Kugli. A sada ćemo pogledati animiranu priču za djecu Mala sirena i dječak Roko u sklopu virtualnog programa za djecu Centra za kulturu Trešnjevka, teatra koji vodi Frana Marija Vulić-Vranković. I nakon toga ćemo poslušati cijelu priču Mala sirena i dječak Roko u izvedbi Buge Marije Šimić iz Male scene.
Dobar dan. Sretan vam dan zemlje. A sada ćete slušati priču nastalu po novoj slikovnici Rozi Kugli, Mala sirena i Dječak Roko. Ovo je samo insert, pa prolistajte i slikovnicu. Bog! Bog, ja sam Marijana, rođena sam u zelenoj tišini i nepreglednim plavim prostranstvima, u kraljevstvu dubina morskih vila i sirena. Bila sam najmlađa od 7 kćeri velikog i moćnog vladara mora, kralja Jadrana, voljena, pažena i mažena. Zvali su me Arijana i nikad nisam mirovala. Svi stanovnici morskih dubina čuli su za malu crvenokosu sirenu koja ima crva u peraji. Mama me neprekidno upozoravala da opuzdam svoj nemirni pustolovni duh. Iako smo živjeli u morskim dubinama, prijetila nam je opasnost od čudnih bića koja su živjela na zemlji. Navodno su hodali na dvije noge i uništavali svijet oko sebe. Zvali su se ljudima. Lovili su nas, zagađivali more i morsku obalu. Pogledajte ovo. Boce, guma, željezo, plastika. Ne znam što ti ljudi misle. Znate li vi koliko tome treba da se razgradi u moru? Jako puno. Hobotnica Hobla Hobić kad je vidjela količinu smeća u moru toliko se uzrujala da je zapetljala svih svojih 8 krakova, a svaki od njih bio je dug čak 3 metra. O, Bogarijana! O, Meduza Megi, kako si? Kad te čujem da govoriš o ljudima, gdje god ljudska noga kroči, ostaje pustoš. Stvarno, ja nikad nisam vidjela čovjeka. Nisi ništa izgubila. Uništavaju prirodu i onečišćuju vodu. Sijeku šume i prašume, zbog čega biljke i životinje umiru. Ispuštaju goleme količine otrovnih plinova u atmosferu koji oštećuju ozonski omotač i nastaju ozonske rupe. Jesu te rupe opasne? Jako opasne. Zbog tog efekta staklenika nastaje globalno zatopljenje koje topi ledenjake i dovodi do nestanka polova. Ako su ljudi tako blesavi da unište prirodu i sebe, onda je to njihov problem. Arijana, uništavanje prirode postaje problem svih živih bića na planeti Zemlji, pa i nas. A ništa, moram dalje, Bog. Bog? A zašto bi netko svjesno uništavao život na Zemlji? Pa pitaj ljude. Gospođi Puzić su glasnice hrapave od prljavštine, a crna Dagnja Dunja je rekla da ima probavne smetnje. A i ti si nastradala od ljudi. Ne želim ni. Sjeti se tvoje mame koja se koprca u mreži. Borila se kao lav, ali nije bilo pomoći. Vidiš, ljudi su opasni. Spilja jesu. Bog, ja sam Roko. Imam puno igrica, mobitele, dron i to. Živim u svijetu kompjutera, vizualnih naprava, joystika. Socijaliziram se preko interneta. Pričam preko ekrana i mobitela. Odlična je to stvar. Neko vrijeme. I svi moji prijatelji prikopčani su na kompjuter. Mama i tata rade po cijele dane, a kad smo skupa, pričaju o poslu. Ispred kuće imamo umjetni travnjak i plastično cvijeće. A zrak je tako zagađen da uopće ne otvaram prozor. I ne čujem više crkut ptica. Ali, znate šta? Brine me stanje u prirodi. Ne znam zašto, ali odrasli je stalno uništavaju. A onda je došao još i taj virus. Da, taj mali virus u obliku svemirske loptice promijenio je naše živote. Kao u mojoj igrici, sve je stalo. No, ipak smo, nakon mjeseci provedenih u izolaciji, otišli na more. Na naš mali otok.
Ne moram vam pričati kakav me osjećaj obuzeo kad sam konačno došao na more. Bilo je nestvarno. Zapravo, izađemo skupa do plaže. Što je to? Jel to? Ma ne. Nemoguće. Hej, hej, jesi li dobro? Ne boj se, neću te ozlijediti. Pomoći ću ti. Nećeš, nećeš. Ti si čovjek i vi nas mrzite. Ubijate i mučite. Ulovili ste i moju mamu. Žao mi je. Jako mi je žao. To nisam bio ja. Vode, vode. Trebam vode, inače ću... Ne mi umrijeti, molim te. Ti ne želiš moju smrt? Naravno da ne. I samo da znaš, nisu svi ljudi isti. Evo, ja volim prirodu. Volim plavo nebo, prekrasno more, sve životinje na ovome svijetu. A najviše volim tebe. Ja, to mi je baš glupo izletilo. Nisam znala da su ljudi tako zaljubljive prirode. No zar se ne bi trebao najprije predstaviti? Ja sam Adriana. Ja sam Roko. I ne boj se, ja ću te spasiti. Ah, ti si moj princ. Rado bih bio, ali zemlja nije sigurna za sirene. Trebaš se vratiti kući, u dubinu. Vjeruj mi, ja bih s tobom. Nemoguće. Tamo gdje ja živim u morskim dubinama, nema života za nekoga poput tebe. Ali, ja želim živjeti s tobom. Ti si moja princeza. A ti si moj princ. A što rade prinčevi? Spašavaju. Spasi našu zemlju i prekrasno more. Ne brini, dat ću sve od sebe. Ako učiniš zemlju ljepšim mjestom za život i tako omogućiš da moji prijatelji i ja uživamo u plavoj čaroliji, zauvijek će živjeti u mom srcu. A sada me moraš pustiti. Zbogom, moja sireno. Zbogom, moj prinča. Svatko od nas mora preuzeti svoju ulogu u mijenjanju ovoga svijeta. Moramo preuzeti odgovornost jer mnogo malih ljudi na mnogo malih mjesta mogu promijeniti sliku svijeta. Svako od nas je poput minijaturnog odašiljača koji u zrak odašilje sve što se u tom trenutku misli, radi i govori. Budućnost našeg planeta u našim rukama, u tvojoj i mojoj. Stoga, čuvajmo naš planet. Dobar dan. Dobrodošli u Mala scena online. Dan 42. Evo, nekako se baš super poklopilo. 22.4. naš 42. dan. Nekako puno četvorki i dvojki. Sretan vam dan planeta Zemlje. I s obzirom da je danas taj dan, čitamo najnoviju priču autorice Rosi Kugli, koju ovom putem pozdravljam i zahvaljujem što mi je poslala ovu priču i dopustila da je pročitam. Ovo je zapravo premijera ove priče, jer još nije ni izdana, koja se zove Mala sirena i dječak Roko. Mogla bi vam zvučiti dosta poznato, zato što se zapravo događa danas. I malo u budućnosti. Tako da evo, prvi puta čitamo neku priču koja zapravo će vam svima zvučati jako poznato jer ju zapravo danas i živimo. Danas u 18 sati nastavljamo sa našom radionicom sa opernom pjevačicom Sofijom Cingulom. Igremo se glasom. Od 18 sati čekava će vas ovdje novi video i na našem YouTube kanalu. Nadam se da ćete uživati i zabaviti se sa svojim glasom i dahom i istražiti što to sve naš glas i dah može i kamo nas to sve može odvesti. Ako ste propustili prvi nastavak, čeka vas, možete malo ovdje scrollat na našem Facebooku ili odite na naš YouTube kanal Kazalište Mala scena. Nadam se da ste dobro, da ste se naspavali, da ste spremni za još jedan jako lijepi dan.
Tako da, nadam se da ste sad spremni, ima nas dovoljno i krećemo sa pričom Rozi Kugli, Mala sirena i Dječak Roko. Priča je podijeljena na dva dijela, jedan dio iz perspektive Male sirene Adriane, a drugi dio iz perspektive Roka, tako da ću vam ja reći kada čitamo iz čije perspektive. Priča počinje iz perspektive Adriane. Rođena sam u zelenoj tišini i na nepreglednim plavim prostranstvima, u kraljevstvu dubina, morskih vila i sirena. Bila sam najmlađa od 7 kćeri velikoga i moćnoga vladara Jadrana. Voljena, pažena i mažena. Zvali su me Adriana i nikada nisam mirovala. Svi stanovnici morskih dubina čuli su za malu crvenokosu sirenu koja ima crva u repu. Moje je djetinstvo bilo protkano igrom, smijehom, bezbrižnim lutanjima morskim prostranstvima, a svijet oko mene nalikovao je na prizore iz neke modre slikovnice. Pozdravljala sam jata riba i upletala se u mrežu zlačanih planktona. U dugim i mračnim noćima te treperave male čestice, zaogrnute u svijetao plašt, sjale su poput najsjajnijih zvijezda. Plankton Piki davnih se dana zapleo u moje pramen kose i od tada smo nerazdvojni. Mama me neprekidno upozoravala da obuzdam svoj nemirni pustolovni duh. Iako smo živjeli u morskim dubinama, prijetila nam je opasnost od nekih čudnih bića koja su živjela na zemlji, navodno hodali na dvije noge i uništavali svijet oko sebe. Zvali smo ih ljudima. Lovili su nas, zagađivali more i morsku obalu. Znate li vi koliko treba jednoj boci da se razgradi u moru? Žestio se moj tata. Ili gumi, željezu, plastici. Pa dobro, što ovi ljudi misle? Da je more smetlište. Hobotnica Hobla Hoblić toliko se uzrujala da je zapetljala svih svojih 8 krakova. A svaki od njih bio je dug čak 3 metra. Onda možete zamisliti. Gdje god ljudska noga kroči, ostaje pustoš. Uništavaju prirodu, onečišćuju vodu, sjeku šume i prašume, zbog čega životinje i biljke umiru. Ispuštaju goleme količine otrovnih plinova u atmosferu koje oštećuju ozonski omotač i nastaju ozonske rupe. Zbog tog efekta staklenika nastaje globalno zatopljenje koje topi ledenjake i dovodi do nestanka polova. Ljutila se meduza Megi. Učili smo u školi da je zbog nestajanja polova moguće uništenje klimatske ravnoteže koje omogućuje život na zemlji. Nadoveže se moja starija sestra Nina. Ako su ljudi tako blesavi da unište prirodu i sebe, onda je to njihov problem. Mudrovala sam ja. Adriana! Uništavanje prirode postaje problem svih živih bića na planeti Zemlji. Pa i nas! Zabrinuto odgovori Piki. Svakim sam danom otkrivala nešto novo. Upoznavala sam likove podzemnoga carstva. Bili su tu mali, bodljikavi morski ježinci, gracilne školjkice, grimizne zvijezde, morski konjici. Susretala sam plašljive kozice i malene morske klobuke koji su lagano pulsirali. Pozdravljala sam minijaturne životinjice s prozirnim repovima i srebrnkastim ljuskama koje su prolazile pokraj mene kao u nekom njemom filmu. Uglavnom sam bila u društvu riba, mojih vjernih prijateljica. Voljele su me. Bilo ih je svakakvih. Malih, velikih, zelenih, ljubičastih, crvenih, narančastih, crnih i bijelih. Prolazile bi pored mene, isprepličući se u jatu ili plivajući dostojanstveno. Jedna po jedna. Ponekad bi samo jurnule pored mene
i poput sjajnog mača sjekle vodu. Nestajale su u bezbrojnim uskim pukotinama stijena, a zatim se ponovno skupljale oko mene. Igrala sam se skrivača s malim srdelicama, skakala po valovima na leđima prijatelja i najspretnijeg dupina Dine. Kuglala sam se s ježićima, gnjurila s gnjurcem gnjurkom, utrkivala se sa skušama. Jastog jogi škakljao me brkovima koji su štršali poput antene. Debeli i ljeni frateri motali su se oko mojih peraja i dosađivali mi. Hvalisave murine bile su brze. Ostavljale su me bez daha. Umišljeni kovač, načitana gospođa Orada i napuhani zubatac Zubo neprekidno su se svađali tko je najukusnija riba. Grof Gustav i tuna Eva lovili su krinju Katu. Od strašnih bića poznavala sam gospođu Šiljković, škarpinu s otrovnim bodljama i ribu zmiolikog izgleda, gospona Zmioslavskog. U zagrljaju tamno modrih i srebrnastih ljuski otkrivala sam tajanstvene kutke podzemnoga carstva. Svako malo ostala bi zapanjena novim otkrićima. Svijetu koji je vrvio životom, bojama, jatima riba, cjevastim koraljima i malim spužvama. Zavlačila sam se u izlokane stijene s bezbrojnim uskim pukotinama gdje je Račić Riki razgovarao s morskim crvima. Malo dalje, u kaosu morske trave i obelju morskog raslinja, odmarao se moj prijatelj Ješko Ježić i njegova naježena cura Ježica. Dođeš k nama? Mazno upita Ježica. Pa da se nabodem na vas! Hvala, ali ipak ne bi. Uhvatila sam se za busen morskog grmlja i ushićeno promatrala morsku pužicu. Gospođu Pužić. Bila je u žustrom razgovoru s gospodinom Školjkićem, ravnateljem zbora Školjkašica. Čujte, gospodin Školjkić, jako sam zabrinuta za našu budućnost. Znate li da se ljudi spuštaju na dno oceana i... Ne, to je nedopustivo, prekine Školjko Školjkić. To oni su ljudi, a ne ribe. Da je Bog htio da lete, stvorio bi im krila, a da je htio da rone i grebu po dnu oceana, dao bi im peraje. Velike školjke otvarale su svoje ljušture i pjenile se od bijesa. Sve je zlo i naopako. Osjećamo da voda nije tako čista kao nekad. Glasnice su nam hrapave od prljavštine. A tek probavne smetnje, požalila se Dunja, prekrasna crna dagnja. Ljudi, zašto nam to radite? Prosikće morski konjić Kiki i nestane u dubini. Dane sreće, igre i smijeha prekinuo je događaj koji me potresao na najbolniji mogući način. Ostala sam bez voljene majke. I prije tog nemilog događaja znala sam da postoji ribarska mreža. Za nas perajaste stanovnike mora značila je klopku iz koje nije bilo spasa. Svako malo netko od mojih prijatelja upetljao bi se u nju. Danima sam plakala kad se dupin Duje zapleo u nju. No ništa me nije moglo pripremiti na bol koju sam osjetila kad sam vidjela svoju mamu kako se koprca u mreži. Borila se kao lav, trzala je perajama i pokušala se osloboditi njena čvrsta i smrtonosna zagrljaja. Ljudi su dizali svoj dragocjeni ulov i više nije bilo pomoći. Mama je nestajala u plavetnilu, a osjećaj nemoći i užasa ispunio je cijelo moje biće. Pojurila sam za mrežom, ne obazirući se na krikove i molbe upozorenja. Ništa me nije moglo zadržati. Adriana, stani! Vikali su moji prijatelji, sestrice i svi koje sam rušila dok sam munjevito hitrala prema površini. Naređujem ti da staneš,
vikao je tata. Pokušao me zaustaviti, ali nije mogao. Bila sam brža. Moram dostići mrežu. Ako treba, otići ću i na obalu. Učiniti tako nešto bilo je najstrože zabranjeno nama sirenama. Ali u ovom trenutku ništa nije bilo važno. Moram spasiti mamu. Jurim prema suncu. Nekoliko puta ostajem bez vode, ali blizu sam. Vidim obalu. Bol je parao moje tijelo, a od suza gotovo ništa nisam vidjela. Gušila sam se u njima. Topli zrak nije mi dao disati, a more me vuklo dolje. Željelo me zagrliti, omotati me u plavi pokrivač, utješiti. Ja sam i dalje pokušavala nemoguće, disati kroz škrge. Mama! Mama! Pružala sam ruke prema obali. Vrisak se gubio u šumu mora i krikovima galebova. Nisam se predavala. Posljednjim atomima snage pokušavala sam doći do obale. Pred očima mi se maglilo, peraje su postale teške. Ostajala sam bez daha, bez snage. Trenutak prije nego što ću utonuti u mrak, vidjela sam mamino lice. Adriana, vrati se. More je tvoj dom. Molila me u suzama. More, koje je prije još nekoliko sati bilo nepomično, poput nekakve olovne ploče, počelo je bjesnjeti. Kipjelo je od valova, valjajući za sobom gustu, bijelu pjenu. Bio je to znak da je kralj mora najavio rat. Sada nastavljamo priču iz perspektive dječaka Roka. Sjedio sam u velikoj sobi nakrcanoj igračkama. Najnovijim igricama, PlayStationima, mobitelima, digitalnim i tehničkim napravama. Živio sam u svijetu računala, daljinskih upravljača. Prijateljevao preko interneta, pričao preko ekrana i mobitela, stiskao dugmiće i bivao sve žalosniji. I moji su prijatelji preko ekrana osvajali nove i nepoznate svijetove, vozili se u raketama, ratovali s klonovima, uništavali planete i galaksije. Mama i tata radili su od jutra do mraka. Kad smo bili zajedno, roditelji su pričali samo o poslu. Sve u mom svijetu se činilo lažnim. Sreća se kupovala, priroda se uništavala. Umjesto livada i trave imali smo umjetne travnjake i plastično cvijeće. Nebo je bilo sivkasto i tužno. Sunce se jedva probijalo kroz smog i olovne oblake. Zrak je bio onečišćen, a buka automobila i motora glasna. Cvrkut ptica nije se čuo. Jeli smo smrznutu hranu koja se grijala u mikrovalnim pećnicama i nije imala nikakav okus. Ljudi oko mene su bili u strci, u stresu. Nisu imali vremena. Ni za sebe, ni za svoju djecu, ni za prijatelje. Trgovački centri su nicali ko gljive poslije kiše. A kupovalo se preko interneta, preko televizije, mobitela. Ljudi su vjerojatno mislili da će ih kupnja usrećiti. Kakva pogreška. Ja sam, eto, imao sve, ali nisam bio nimalo sretan. Uzdahnuo sam žalosno. Što je bilo? Tako si bljed, upalih obraza. Jesi li popio svoje vitamine danas? Pitala je mama. Mama, ja ne želim gutati vitamine. Ja želim otići u prirodu, uživati u njoj. Želim se igrati. Dušo, nemoj me stalno gnjaviti, pa ja imam toliko puno posla, kratko je rekla. Oči su mi se napunile suzama. Zašto mene moji roditelji ne razumiju? Pitao sam se. Bio sam tužan i osamljen, a to nitko nije vidio. Moja prva sjećanja vezana su uz mali otok, utonjen u plavetnilo najljepšeg mora na svijetu. Moju dragu nonu, kamenu kuću i veliku
veliko dvorište prepuno mirisnoga bilja. Pamtim plavo nebo, šum mora i udaranje valova. Hroptanje djedove barke na dalekoj pučini. Kričanje galebova. Ga, ga! Zujanje bumbara i zriku zrikavaca. Ciku i viku djece. Sjećam se i dugih zimskih večeri uz petrolejsku lampu u kojima sam bez daha slušao priče o roniocima i njihovim pohodima u tamne i neistražene dubine. Ali najviše od svega pamtim sunčana ljeta. Sunce koje isijavalo vrućinu i nebo bez jednog jedinog oblačka. Pamtim velike valove i mirno more. Pučinu i otoke na horizontu. Pamtim sve sretne trenutke. Plivanje, ronjenje, praćkanje. Obožavao sam ljetne oluje i nevere, koje bi u sekundi pokvarile čaroliju toploga dana. Obožavao sam i odlaske u noćni ribolov. Dizanje mreže u kojoj se koprcaju i bacaju tek ulovljene ribe. Želim otići na svoj otok. Povjerio sam se roditeljima. Kakva glupost! U tu divljinu! Pa tamo nema čak ni signala za mobitel! Zgražala se mama. Kao da je to najstrašnije na svijetu. Kad bolje malo razmislim, to je za moju mamu, ovisnicu o bežičnom telefoniranju, bilo zaista nezamislivo. Ne dolazi u obzir, grmio je tata. Pa taj će otok i onako uskoro nestati. Nestati? Nestati! Vrisnuo sam. A zašto bi nestao? Dobro, zar ti ne čitaš novine? Zar ti ne surfaš internetom? Zar ti ne znaš što se događa u svijetu? Ne učite u školi o tim klimatskim promjenama, globalnom zatopljenju? Čudio se tata. Pa, učimo, ali... Mrmljao sam zbunjeno. Te noći mi san nije dolazio na oči. Tatine riječi mi nisu dale mira. Upalio sam internet i čitao naslove od kojih mi se ledila krv u žilama. Jesmo li svjesni toga da uništavanjem okoliša uništavamo sami sebe? Globalno zatopljenje. Zbog globalnog zatopljenja tope se ledenjaci. Podiže se razina mora. Nestaje Arktik i Antarktika. Mali otoci koji jedva izviru iz mora mogli bi nestati kao spužvom obrisani. Ako temperatura mora nastavi rasti, morskim organizmima prijeti izumiranje, a nestaće i koraljni grebeni. Suze su mi navrle, a novi naslov potpuno me prestravio. Nestanak brsta. Suočeni smo s izumiranjem biljaka i životinja, ali nas to ne spriječava da i dalje ubijamo kitove, dupine, tuljane i druge životinje. Sljedeći članak potpuno me dotukao. Svakog dana možemo čuti uzbunjujuće prijetnje. Pojavio se novi smrtonosni virus ili bakterija, a vremenske prilike postaju neprilike. Ljudi zagađuju svoj okoliš, mora i oceane, čak i nebeski svod. Onečišćenje planeta Zemlje najveći je problem današnjice. Nisam mogao više čitati. Sve je zvučalo tako strašno. Počeo sam plakati. Kako smo mogli biti takvi? Zašto se ponašamo kao da nas nije briga za prirodu, za biljke i životinje? A onda, kao u nekakvom ružnom crtiću ili noćnoj mori, pojavio se jedan mali, smiješni virus u obliku svemirske loptice i promijenio naše živote. Dogodila se korona ili COVID-19. Tada je sve stalo. Korona. Došla je tiho. Nenajavljeno. Korona se uvukla među ljude i zaustavila nam život na način na koji to nitko nije mogao zamisliti. Ljudi su bili primorani ostati u svojim kućama. Nije bilo vrtića, škola, putovanja, trgovačkih centara, susreta, igranja u parku. Učili smo internetom, a tata i mama radili su od kuće. Ljudi su nosili maske, izbjegavali susrete i druženja, ali kao da su se još više povezali. Kao da nas je nesreća
povezala svojim nevidljivim nitima. I meni je bilo jako teško. Nedostajali su mi prijatelji. Nedostajala mi je čak i škola. Virus nas je zaustavio. Zaledio. Kao u onoj igrici. I nije birao koga će uzeti. Uzimao je i grabio i stare i mlade i bogate i siromašne. Postali smo ponizni pred silom nevidljivoga. Korona nas je primorala da stanemo i razmislimo o svom životu i onome što je doista važno. O tome da nismo gospodari prirode, nego stanovnici jednog malog kamenčića koji se vrti oko sunca. I da je zemlja jedini dom kojeg imamo. A mi smo je zatrovali i onečistili. U trci za nevažnim stvarima zaboravili smo živjeti, udisati čisti zrak i slušati cvrkut ptica. Zaboravili smo da je nebo plavo, a more modro. Zaboravili smo veseliti se malim stvarima. Da, zaboravili smo jako puno toga. Na ružan način, korona nas je podsjetila na ono što je važno. Jesmo li naučili? Mislim da jesmo. Virus je prošao, ali posljedice su ostale. Na vrlo bolan i težak način naučili smo da čovjek nije gospodar prirode, nego njen dio. Priroda i život u skladu s njom je ono što nas drži na životu. A ja? Ja sam se vratio na svoj mali otok. Ne moram vam pričati kakav me osjećaj obuzeo kad sam nakon mjeseci izolacije došao na more. Bilo je nestvarno. Vidim bijelu barku s napetim jedrima. More se ljeska, a ja to riba i skače iznad površine. Zatvaram oči i udišem miris mora. Kao hipnotiziran krenuo sam prema tom čarobnom plavetnilu. I tada sam ugledao nešto što će mi zauvijek promijeniti život. Na morskom žalu blistao je obris prekrasnog zlačanog bića. Nisam mogao vjerovati. Bila je to mala sirena. Sirene su bile tako rijetke u našem svijetu da mnogi nisu uopće vjerovali da postoje. Živjele su u dubinama koje nama ljudima nisu bile dostupne. I sve u vezi s njima bilo je tajnovito. Potrčao sam prema njoj. Tko zna koliko je dugo bila vani, bez vode. Možda u njoj više nema života. Vjerojatno je izbacila ona strašna oluja o kojoj mi je baka govorila. Uhvatio sam je za ruku, trgnula se i otvorila oči. Od silne ljepote zavrtilo mi se u glavi. Zaljubio sam se u najljepše biće na cijelome svijetu. Ne boj se, neću te ozlijediti, pomoći ću ti. Nježno sam rekao. Nećeš, ti si čovjek, vi nas mrzite, ubijate i mučite. Bio sam zaprepašten, zbunjen, tužan. Zašto mi to govori? Ulovili ste i moju mamu. Sirenica je hvatala dah. Trebala je vode. Bila je blijeda i slabašna. Možda mi umre na rukama. Uplašim se. Dok sam je držao u naručju, tako krhku, milu i prekrasnu, potekoše mi suze. Kapale su joj na lice i malo pomalo boja joj se pojavila na obrazima. Dah se ujednačio. Ja sam i dalje plakao. Ti plačeš? Zar ti nisi kao svi? Ne želiš moju smrt? Pitala je. Grcajući u suzama, pokušao sam joj objasniti da su ljudi većinom dobri i plemeniti, da vole prirodu i more, da je svaki dan sve više ljudi koji se bore protiv ubijanja kitova i tuljana. Ja volim prirodu, volim plavo nebo, prekrasno more, volim sve životinje na ovom svijetu, a najviše volim tebe, izrekavši to pocrvenim kao rak. Kako sam mogao biti tako blesav? Prekorim samoga sebe. Pa to se nikad ne govori. Ljubav je zeznuta stvar. Podsjetim se. Od neugode joj nisam mogao pogledati u oči.
Nasmijala se i tiho rekla. Nisam znala da su ljudi tako zaljubljivi. Zar se ne bi trebao najprije predstaviti? Ja sam Adriana. Ja sam Roko. I ne boj se, ja ću te spasiti. Promrmljam i još više pocrvenim. Ti si moj princ. Prošapće Adriana zadivljeno. Bio sam sretan. I zaljubljen do neba. Držali smo se za ruke i razgovarali o svemu. Ispričao sam sve što je snašlo ljudski rod i kako smo se mjesecima borili protiv virusa. Bili smo prisiljeni ostati kod kuće i zrak se pročistio. More više nije bilo tako onečišćeno. Nebo je opet bilo plavo. Ptice su pjevale, a šume vratile zelenu boju. Adriana se nije mogla načuditi. Koja nevjerojatna priča, rekla je na kraju. Primijetio sam da je sve teže disala. Morala se vratiti kući, u dubinu. Bio je to trenutak kojeg sam se najviše bojao. Što ću ako je zauvijek izgubim? A opet, moram je pustiti. Draga Adriana, trebaš se vratiti, jer ako se uskoro ne vratiš... Nisam mogao uopće izgovoriti tako nešto strašno. Srce mi se kidalo. Hoću li je ponovno vidjeti? Kad je dubina povuče u svoj zagrljaj, sigurno se više neće vratiti. Idem s tobom, odlučio sam. Nemoguće. Ondje gdje ja živim u morskim dubinama, nema života za nekog poput tebe. Ali ja ne mogu živjeti bez tebe, pa ti si moja princeza. Plakao sam. Osjećao sam i njezine suze. Ti si moj princ. A što rade prinčevi? Upita tiho i nastavi. Prinčevi spašavaju svoje princeze. Spasi našu zemlju i prekrasno more. Ne dopusti da mene zadesi sudbina moje majke ili da uginem zbog zagađenog mora. Molečivo me pogleda. Ako učiniš zemlju ljepšim mjestom za život i tako omogućiš da moji prijatelji i ja zauvijek uživamo u plavoj čaroliji, zauvijek ćeš živjeti u mojemu srcu. A sad me moraš pustiti. Prošapće i nestane u tami. Tu sam noć prosjedio na morskoj hridi i bez daha gledao u dom svih stanovnika mora. Adrianu više nikad nisam vidio. Znao sam da je sretna, jer se more više ne onečišćuje, jer stanovnici mora žive sretno u kristalnom plavetnilu bez straha da će čarolija morskog carstva nestati. Nakon svega što smo doživjeli i proživjeli, nećemo dopustiti da ovaj svijet i čovječanstvo nestanu zbog naših pogrešnih postupaka, ljenosti ili ljudske sebičnosti. I tako sam neumorno, iz dana u dan, nastavljao svoju misiju za obećanje koje sam te večeri dao svojoj jedinoj ljubavi. I dok je more blistalo u kristalnom plavetnilu, nebo više nije bilo prekriveno smogom, a ljudi i životinje uživali su u prirodi. U srcu sam osjećao Adrianinu neizmjernu ljubav. I tako smo zauvijek živjeli sretno. I za kraj, priroda je moćna. Uspjela je preživjeti, unatoč svemu. Što se ne bi moglo reći za mnoge biljke i životinje koje su vladale u nekom vremenskom razdoblju, da bi zatom netragom nestale. Svatko od nas mora preuzeti svoju ulogu u mijenjanju ovoga svijeta. Moramo preuzeti odgovornost, jer mnogo malih ljudi na mnogo malih mjesta mogu promijeniti sliku svijeta. Svatko od nas je poput malenog odašiljača, malene antene, koji u zrak odašilje sve što u tom trenutku misli, radi i govori. Budućnost našeg planeta u našim je rukama. U tvojoj i mojoj. Čuvajmo naš planet. Može? Evo, hvala Rozi na ovoj prekrasnoj priči. Nadam se da vas je inspirirala da vi budete prinčevi i princeze naše Adriane i da pomognemo da ovaj naš planet nakon ovog svega što nam se događa, što je stvarno ko u nekoj priči, da bude još zdraviji i sretni da zajedno s njim živimo.
Ako ste uspjeli zamisliti sve ova čudesa koje su vidjeli u ovoj priči, sve ove životinje koje žive u moru, Roka koji spašava Adrijanu, slobodno nacrtajte što ste zamislili i ostavite mi ovdje u komentaru, jedva čekam vidjeti kako ste vi zamislili ovu priču. I napišite mi slobodno što ćete vi danas napraviti da pomognemo našoj zemlji da bude sretnija i da lakše diše. Hvala vam što ste s nama već 42 dana, hvala vam što nam dajete svoje povjerenje, što nas puštate u vaše domove. Danas od 18 sati vas čeka radionica operne pjevačice Sofije Cingule, koja će vam pomoći da se igrate sa svojim glasom, da ga pustite, da uživate u svom glasu i da vas odvede na putovanje. I baš me zanima kamo će vas vaš glas sve odvesti. Čekat će vas ovdje radionica od 18 sati ili na našem YouTube kanalu Kazalište Mala scena. Ostanite doma, perite ruke, igrajte se i maštajte. I ako imate neku želju koju sljedeću priču želite čuti, slobodno mi napišite u komentar. Vidimo se opet sutra. Bog! Dragi gledatelji, dragi ljubitelji knjige i književnosti, hvala vam što ste bili na ovoj promociji, virtualnoj, ali nadasve zanimljivoj i nadahnjujućoj. Hvala gostima koji su sudjelovali na promociji na taj način i obogatili. Urednici Silviji Šesto, glumcima Heleni Kalinić, Goranu Grgiću i Bugi Mariji Šimić. Zatim, Frani Mariji Vulić-Vranković iz Centra za kulturu Trešnjevka. I na kraju, najviše se zahvaljujem osobi koja je najzaslužnija za ovu promociju, našoj autorici Ruzi Kugli, koja je zaželjela virtualnu promociju i ostvarila je u suradnji sa Zagrebačkim knjižničarskim društvom. Čuvajte naš planet Zemlju, čitajte knjige i ostanite doma još neko vrijeme. Iako vjerujem da ćemo se ubrzo vidjeti u našim knjižnicama, koje podjednako nedostaju vama korisnicima i nama knjižničarima. Srdačan pozdrav!